Evo, začećeš i roditi sina. Članovi zajednice Čenakolo već tradicionalno priređuju žive jaslice. Scenski prikaz Kristova rođenja, najradosnijeg događaja u povijesti čovječanstva. Scenografiju, kostime, plesove i cijelu predstavu osmislili su i izvode sami članovi zajednice Čenakolo, koji su nam posvjedočili kako je ovo za njih velik dar. Lijepo je, jedan veliki dar koji sam dobio ove godine da budem kao Sveti Josip, jer puno mi daje za promisliti ono kako ja živim Svetog Josipa, na kojem sam puntu, jel, na kojoj točki je moj život, gdje sam. Tako da mi dosta da zagledati u sebe i preispitati samog sebe. Jel. Pa tu nas je negdje oko 35. Pa pripreme su jednom mjesec dana tako trajale, dok se malo uigramo, dok vidimo, razdijelimo uloge, dok pripremimo jaslice ovdje, jel, dok ih složimo, oko mjesec dana, da. A meni je zajednica promijenila život. Živio sam život bez Isusa i ne znam, ne želim ga uopće ni spominjati, ni prisjećati se, jel? Danas živim sa Isusom, rodio se u mom srcu, teško je puno puta, život donosi neke situacije, izazove, jel, ispred nas, ali uz molitvu iz Isusa prolazim to sve, zajednica mi je pomogla ne bježati od svojih problema, ustati se, glavu dignuti gore, poslije svakog pada, jel, prijateljstvo, istina i idemo naprijed. Ova uloga mi je posebno draga za izliječiti puno stvari koje možda još sam prije zajednice doživjela, a i sada najviše vam mogu reći da me dotakne kad vidim odraze lica djece kad dođu tamo ispred, pa to mi je nešto najljepše. Ovo mi je drugi puta i mogu vam reći da dosta opuštenije se osjećam, vjerojatno zato što sam ja nešto promijenjena u ovih godinu dana za razliku od prošle godine. Meni zajednica trenutno znači sve zato što podigla me na noge. Znači, zajednica mi je dala novi život i bez toga ne znam da li bi se izvukla sama uz, ne znam, neke bolnice, možda doktore i tako to. Tako da zajednica i majka Elvira, eto, makar je osobno nisam pričala s njom, ali mogu reći da je to jedna stvar koja me još uvijek drži na nogama. Među izvođačima je bio i bračni par Bajanik sa svojim sinom. Naime, zbog muževe ovisnosti, supruga Adriana također je postala dio zajednice, te su nam zajedno posvjedočili što za njih znači biti dio ovog projekta. Ovako možem više živjeti Božić i više si tako kužit kako to bilo ispred 2000 godinama i sad sam tako blizu i malim jaslicama i svaki put kad vidim to male dijete kako Isusa, tako imam osjećaj da sam puno blizu tomu trenutku kada on dođe i tako molim da on dođe u moje srce i da se rođi tamo. Za mene je smisao svega ovoga isti kao od moje supruge, ali isto da možemo dati jednu poruku svijetu vanka, jer ja osobno sam puno puta radil puno zla i sad mogu napraviti nešto dobro, nešto korisno da možemo na neki način približiti ljudima što se događalo prije 2000 godina i događa se još dan danas. Mi vjerujemo u to. Nisam došla da sam bila uvisla od droge, ali ušla sam da pratim svojho muža, ali tu sam otkrila to kako sam uvisla od drugih stvari, ne znam od toga što misle drugi o meni, kako sam puno povijazana mojim strahovima, nekim nesigurnostima i tu kroz to da svaki dan možem moliti ispred Isusa, da možem živjeti to iskreno prijateljstvo, da mi reću sestre istinu i tako možem promijeniti i vidjeti istinu o sebi i tako možem raditi nove koraki. Svi posjetitelji imaju priliku upoznati se s djelatnošću zajednice Čenakolo te kupnjom proizvoda dati im potporu. Među publikom bili su i oni čiji su najbliži bili članovi ove zajednice. Moj je sin bio jedan od onih izgubljenih mrtvih duša kada je ušao u zajednicu Čenakolo. I na tom putu obraćenja bio je 6,5 godine, naravno uz veliku podršku svih nas u obitelji. I evo, kada je izašao, a bilo je to prije 5 godina, već je zapravo u zajednici donio odluku da želi živjeti posvećen život, da želi sada pomoći onima koji su izgubljeni u ovome svijetu i krenuo je putem svećeništva.
On je sada peta godina teologije i nedavno je na Vrbovečkom susretu imao prekrasno jedno svjedočanstvo pred roditeljima i svim uzvanicima. Žive jaslice ove se godine održavaju na igralištu osnovne škole Miroslava Krleže u parku Opatovina. Svi oni koji žele pogledati uprizorenje najradosnijeg događaja ljudske povijesti, to mogu učiniti još 29. i 30. prosinca te 1. i 6. siječnja u 16, 17 i 19 sati.